Dakle, želim vam svima dobar dan i zahvaljujem se što ste došli danas na konferenciju. Dakle, kao što se može primijetiti, došlo je do izvjesnih promjena u rasporedu. Dakle, umjesto gospodina Šegovića iz Brodosplita, izlaganje će održati gospodin Lokica Bucat iz Dalmacije vina, koji će također proširiti svoje izlaganje na škver. Sada bih pozvao gospodina Željka Klausa i gospodina Davora Rakića iz sindikata EKN-a da održe svoje izlaganje. Dobar dan svima. Jebote, dali ste mi sat vremena. Dobro, neću drugo. Dobar dan svima, lijep pozdrav. Ja sam Željko Klaus, glavni sam povjerenik sindikata EKN-a u Petrokemiji. Sa mnom je Davor Rakić, moj zamjenik, i možda mi se malo u početku čini da smo već o ovome svima pričali, ali ja ću se probati izmotivirati i ponašati se kao da prvi puta nekom ovo svemo, kao da prvi puta ovo nekome pričamo. Pa radi se zapravo o tome da dolazimo iz tvrtke koja je još uvijek u većinskom vlasništvu Republike Hrvatske, odnosno Vlade Republike Hrvatske. Dakle, 51% nosi Vlada Republike Hrvatske, ostalih 49% su uglavnom raspoređeni da jedan dio vlasništva imaju mirovinski fondovi. Imamo jednog ili dva pojedinačna, individualna dioničara sa nekakvim ozbiljnijim postotkom i naravno ostatak su između ostalih i radnici Petrokemije. Cijela priča oko Petrokemije počinje zapravo sa pokušajem privatizacije Petrokemije daleke 98. godine, sad je to već daleka godina. U to vrijeme u Petrokemiji je radilo nešto preko 3000 radnika i kako smo već do tada imali poprilično iskustva sa privatizacijama i kako smo vidjeli kako takve stvari završavaju, mi smo 98. u Petrokemiji u prvom trenutku vrlo spontano odlučili da se toj cijeloj priči treba suprotstaviti. Ono što je važno reći i naglasiti, da u Petrokemiji, osim sindikata EKN-a, koji je član Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, djeluje u manjem obliku i jedna podružnica sindikata HUS-a, i da je u početku nama zapravo najvažnije, najbitnije bilo da sjednemo s njima, da popričemo, da vidimo kako oni razmišljaju, da ne trošimo eventualno nekakvo vrijeme na ono što se dešava strašno često u hrvatskim tvrtkama gdje djeluje više sindikata, a to je da se više snage i energije troši na međusindikalne sukobe, na međusindikalne svađe, i puno puta od tih svađa zapravo se stvori jedna magla, pa se onda zapravo pravi problem ni ne vidi. Vrlo brzo smo našli zajednički jezik sa kolegama iz HUS-a i jednostavno rekli da nećemo dozvoliti da se tako nešto dogodi, odnosno da se nikako ne slažemo sa privatizacijom Petrokemije u obliku kojeg je tada forsirala vlast. Još jednom podsjećam, radi se o 98. godini, radi se o vremenu kad je HDZ imao apsolutnu vlast. Ja ni ne znam da li su oni 98. imali nekakvog koalicijskog partnera, ako su imali, taj vjerojatno bio nebitan i nevažan. Dakle, apsolutna vlast jedne stranke, radi se o vremenu kada je još predsjednički, polupredsjednički sustav bio na snazi, dakle još uvijek sa živim predsjednikom države Franjom Tuđmanom, i radi se o tome da su nam namijenili oblik privatizacije za kojeg su vjerovali da se mi nećemo usuditi pobuniti. Ako pamtite ta vremena, radi se zapravo o kuponskoj privatizaciji, a cilj kuponske privatizacije je bio da se obeštete stradalnici Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj. Dakle, našli smo se u početku u poprilično lošoj situaciji, jer mi ćemo se sad buniti nešto protiv toga da se obeštete stradalnici Domovinskog rata. To je posebno zanimljivo zbog područja iz kojeg dolazimo. Mi dolazimo iz Kutine koja sama nije bila baš direktno zahvaćena ratnim djelovanjem, ali već na 10 ili 12 km od Kutine je bila prva crta obrane Republike Hrvatske, govorimo o onom dijelu bojišta. I zapravo čak i mnogi naši radnici Petrokemije su dolazili iz gradova ili iz mjesta gdje su u ratnim stradanjima ostali i bez kuća, i bez imovine, i bez posla, bez svega, i oni su zapravo trebali participirati, odnosno eventualno ostvariti nekakvu korist iz kuponske privatizacije Petrokemije.
Stvar je krenula dosta loše. Prvo se je krenulo sa napuhavanjem vrijednosti temeljnog kapitala, jer kad su zbrojili sve tvrtke u Hrvatskoj koje trebaju privatizirati da bi nakupili dovoljno kupona za stradalnike Domovinskog rata, onda im je falilo pa su onda dodavali ili su dodavali poduzeća bez da su uopće razmišljali o kakvom se poduzeću radi, ili su u postojećim poduzećima eventualno išli u procjenu nove vrijednosti, odnosno u pumpanje vrijednosti temeljnog kapitala, tako da je kuponska privatizacija sama po sebi zapravo bila lažna ili je zapravo iznjedrila mnogo kupona koji nisu imali uporište u samoj vrijednosti poduzeća. Mi, znajući sve to i shvaćajući što će se otprilike dogoditi, smo učinili još jednu dobru stvar i ja tvrdim možda i presudnu stvar u cijeloj toj priči. U Petrokemiji u to vrijeme djeluje, odnosno počinje djelovati izuzetno ozbiljna udruga branitelja Petrokemije, dakle udruga radnika koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, a reći ću vam da je u Petrokemiji, u Domovinskom ratu iz Petrokemije sudjelovalo negdje oko 1200 radnika. Dakle, 1200 radnika su bili sudionici Domovinskog rata. Oni nisu bili svi u jednom trenutku u postrojbama Hrvatske vojske, nego naravno i smjene i ovo i ono. I kad pričamo danas o broju hrvatskih branitelja, ja vrlo često volim reći da priče o tome kako je napuhan broj hrvatskih branitelja, da na tim popisima zasigurno postoji dio ljudi koji tamo ne treba biti, ali nemojmo se varati, strašno puno ljudi je sudjelovalo u obrani Republike Hrvatske. Prednost udruge hrvatskih branitelja u Petrokemiji je što ona nije bila dio, ogranak ili klub ili podružnica neke udruge na državnoj razini. Dakle, oni nisu pripadali, ili kako sam i ja branitelj, mi nismo pripadali ni Dečakovoj udruzi, ni Merčepovoj, ni nemam pojma kojih je sve imao ili nije, vrlo slično koji sindikata, jel de? Nego je ta udruga osnovana sa ciljem da zapravo zastupa i brani i štiti interes radnika koji su bili branitelji u okviru tvrtke. Dakle, ta udruga se nije bavila nekakvim stvarima na državnoj razini, braniteljskom problematikom na državnoj razini, nije se bavila političkim radom ili nečim drugim, nego jednostavno nastojala kroz svoj rad u Petrokemiji, kroz utjecaj na kolektivni ugovor, kroz utjecaj na to da sklopi sporazum sa tvrtkom o nekakvim dodatnim pravima ili vrlo skromnim dodatnim pravima za branitelje, i to je bio njezin osnovni temelj djelovanja. Zanimljivo je bilo i to da su ti branitelji uglavnom ili 99% su bili članovi sindikata prije toga nego što su osnovali udrugu, ili su bili članovi EKN-a ili članovi HUS-a, pa je tako zanimljiva situacija da povjereništvo sindikata EKN-a, koji broji otprilike 18 članova, ne znam, 15 ljudi jesu bili učesnici domovinskog rata, pa na kraju krajeva i predsjednici te udruge do sad kroz cijelu ovu povijest su zapravo članovi sindikata EKN-a ili su eventualno čak i povjerenici sindikata EKN-a. Kada smo obavili sve te razgovore i shvatili da svi mislimo otprilike jednako, odlučili smo zajednički i nastupati, zajednički i djelovati, i to je zapravo cijela filozofija oko nastanka Stožera za obranu Petrokemije. Dakle, Stožer za obranu Petrokemije nije nikakvo tijelo koje je stvoreno negdje na nekakvim strašno važnim mjestima ili na nekakvim, sa nekakvim strašno važnim ciljevima ili ne znam čim, nego se zapravo objedinio rad tri udruge u Petrokemiji koje definitivno pokrivaju sve zaposlene u Petrokemiji i koje zasigurno imaju što reći. E sad, zašto Stožer za obranu Petrokemije? I tu je stvar poprilično jasna i nismo uopće pretenciozno to nazvali tako. Radi se jednostavno o tome da smo morali nekako to zajedničko djelovanje, uvjetno rečeno, formalizirati, pa to nekako zvat, pa ne znam, nije nam palo na pamet koordinacija, moglo se to zvati koordinacija za obranu Petrokemije, moglo se zvati ne znam kako, no međutim, kako je to ipak još na valu i nedavno završenog Domovinskog rata i svega ostalog, onda smo jednostavno, bez puno razmišljanja, to nazvali Stožer za obranu Petrokemije. Ne znam, 85. bi to vjerojatno nazvali Štab za obranu Petrokemije, ali sad su se malo promijenili nazivi, pa smo to tako nazvali.
i vrlo mi je simptomatično kad danas neki dioničari pišu ili neki novinari pišu da je Stožer za obranu Petrokemije zapravo nelegalno tijelo i da bi trebalo razmisliti o zabrani djelovanja i tako dalje. To samo dokazuje da se zapravo nisu upustili uopće u srž da vide što je to. To nije nikakva fantomska organizacija, to je jednostavno zajedničko djelovanje dvije sindikalne podružnice i udruge branitelja u Petrokemiji. Te 98. godine, kada je sve to zajedno krenulo, mi smo imali cilj totalno jasan i brzo smo se dogovorili oko toga što je najvažniji cilj, a najvažniji cilj je definitivno bilo zaustaviti privatizaciju na način kako su to zamislili u tadašnjoj vladi Republike Hrvatske ili u tadašnjem ministarstvu privatizacije, tad je još funkcioniralo ministarstvo privatizacije, jer smo shvatili da takvom privatizacijom će biti izvarano i dosta stradalnika Domovinskog rata, a da ne govorim kakvu to štetu može izazvati za zaposlene u Petrokemiji, odnosno za radnike Petrokemije. Tada su nas događaji zapravo tjerali da mi činimo hrpetinu stvari. Ja moram iskreno priznati da smo mi dio djelovanja ili dio metoda ili način rada dobar dio toga povukli pozitivnog iz sindikalnog djelovanja, ali to su nam jednom i zamjerili, uvjetno rečeno, molim vas ovo uvjetno pod debele navodnike, i iskustva iz rata koja smo imali u smislu, odmah da se ogradim, ne iskustva uz ratu da ćemo nekog ubiti, nositi puške ili nešto ostalo, ali u smislu organizacije, djelovanja, priprema svih akcija, jer sve akcije koje su iza toga uslijedile su zahtijevale i uvjetno rečeno nekakvu disciplinu i dobru organizaciju, a vojska, osim svega onog što nosi lošeg, ima nešto dobro. Tamo se uvijek zna ko radi, koji su rokovi da se nešto napravi, tko je na kraju krajeva odgovoran za nešto ako se napravi ili se ne napravi. Vrlo brzo smo shvatili da to nije priča koju možemo iznijeti sami i osim značajne uloge naše centrale EKN-a, pa na kraju krajeva i HUS-a prema njihovoj središnjici, ono što je bilo važno, mi smo počeli inzistirati na tome da u tu priču uključimo i lokalnu upravu i samoupravu i sve druge građane grada Kutine. Zašto nam je bila važna lokalna uprava i samouprava? Pa bila je važna zbog toga što smo mi njima morali objasniti važnost Petrokemije za grad Kutinu. To je nevjerojatna povezanost. Radi se o gradu, o relativno malom gradu koji bez jednog takvog poduzeća bi se u roku od godinu ili godinu i po dana sveo na razinu nekakvog zapuštenog sela negdje u Baniji ili istočnoj Slavoniji ili negdje drugdje gdje jednostavno nema novaca. Cijelo vrijeme se provlačila teza, koja je naravno točna, da 50% proračuna izvornog grada Kutine direktno dolazi iz Petrokemije, i ako je proračun jednog grada danas otprilike 60 miliona onaj izvorni, znate što bi značilo ostati bez 30 miliona tog proračuna? To znači da bi građani vrlo brzo osjetili i po komunalnim pitanjima i po pitanju zdravstvene zaštite i svega ostalog, vrlo brzo bi osjetili taj veliki, veliki nedostatak Petrokemije. Zanimljiva je bila struktura tada, politička struktura u lokalnoj upravi i samoupravi. U gradu Kutini je tada na vlasti, zapravo godinama je već u Kutini na vlasti, uvjetno rečeno, koalicija HDZ-a i HSLS-a. HDZ uvijek dobiva najviše glasova na izbore u Kutini, ali HSLS u to vrijeme je izuzetno jak, pa je tako i slučaj da je već 92. godine u izborima za gradonačelnika Kutine pobjedio kandidat HSLS-a, odnosno HSLS dobio najviše glasova, i poslije toga dolazi do nekakvog takvog uvjetno rečeno dogovora, i te 98. mi imamo gradonačelnika, tada daje HDZ, predsjednika gradskog vijeća daje HSLS i oni imaju nekakvu većinu u gradskom vijeću. Mi dolazimo iz Sisačko-moslavačke županije i kad sam rekao da nam je bilo važno uključiti vlast, onda smo naravno mislili i na županijsku vlast. Na županiji je situacija bila zabetonirana do Boga. HDZ i Đuro Brodarac. To je bila apsolutna vlast. Nemojmo zaboraviti da je Sisačko-moslavačka županija jedna od županija koja je najviše stradala u Domovinskom ratu, apsolutno najviše stradala u Domovinskom ratu, negdje na drugom ili trećem mjestu. Prema tome, ne možemo baš reći da smo imali političko okruženje
koje bi onako u početku, prije nego što se u nešto krene, očekivali da će biti eventualno naklonjeno našim razmišljanjima ili da će eventualno shvatiti o čemu se radi. I tu dolazimo zapravo do prvog iznenađujućeg trenutka, a to je da takva vlast, dakle, na državnoj razini HDZ apsolutno, na županijskoj razini HDZ apsolutno, na gradskoj razini HDZ i HSLS, dakle, nigdje u toj priči nema oporbe ove koja danas eventualno obnaša vlast u Republici Hrvatskoj, a sa druge strane mi se bunimo, mi pljujemo, mi rušimo projekt te takve HDZ-ove vlade i HDZ-ove vlasti. Danas, kad razmišljam, čini mi se to pomalo nevjerojatnim, ali eto, dogodilo se to što se dogodilo. Našim ozbiljnim radom se dogodilo to da smo mi najprije dobili, o potpori radnika ću malo kasnije, da smo dobili apsolutno najprije potporu u gradu Kutini, kad govorimo o lokalnoj vlasti, što je zanimljivo, tadašnji župan Brodarac, dakle nositelj apsolutne vlasti u Sisačko-moslavačkoj županiji, je predsjednik nadzornog odbora Petrokemije Kutina, u kome osim njega sjedi još general Krešić, jučer sam ga vidio, on je sad predsjednik ovog generalskog zbora ili tako nešto, sjedi Mladen Lacković, bivši novinar Hrvatske televizije, a tada radnik, zaposlenik jedne od onih službi Suzupa, UNSA, pojma nemam čega, dakle u državnom aparatu, sjedi gospodin Bojić iz Ministarstva poljoprivrede, ne znam ko još i sjedi, Agata Račan, prva žena od pokojnog Ivice Račana. Dakle, i taj sastav nadzornog odbora je bio u početku kad idete na prvu protiv. Sve su imali složeno da provedu privatizaciju onako kako su ju zamislili, bez problema. Pojavili smo se mi kao problem i zadivljujuće je kako brzo, bez obzira što ja ne mislim da se nisu igrale razne političke igre i da možda u početku oni nisu krenuli sa nama računajući da će oni tu negdje nekakve greške napraviti, pa će oni svejedno svoje provesti, mi dobivamo vrlo brzo i potporu i županijske vlasti, ali i nadzornog odbora, i u to doba Tuđmanovog mraka nas poziva nadzorni odbor kao promatrače na sjednice na kojima se raspravlja o privatizaciji Petrokemije. Danas je to nezamislivo, jel da? Danas je to nezamislivo, tako da mi sjedimo na sjednicama nadzornog odbora, gdje naravno ne možemo odlučivati, ali gdje aktivno sudjelujemo u radu nadzornih odbora, i tadašnji nadzorni odbor donosi zaključak koje, kad sam ja nema davno prijatelju Jovici pokazivao, ja sam se naježio, gdje se nadzorni odbor Petrokemije protivi takvoj privatizaciji Petrokemije, i to službeno šalje tadašnje ministarstvo privatizacije, predsjedniku države i bla bla bla, već ono kako ide. 70 i nešto dana i noći je trajao taj projekt, dakle nije se to riješilo na jednoj sjednici nadzornog odbora i na jednom ili dva sastanka, i ono što je strašno važno, da smo mi u roku od 7 ili 8 dana imali pristup svim onima u državi koji su donosili odluke. Kad kažem imali pristup, dakle sjedili i razgovarali s njima i iznosili svoje argumente, iznosili svoje razloge zašto se protivimo privatizaciji, i na kraju uvjeravali ih da to tako ne treba napraviti. Onda mi se to nije činilo važno. Danas, kada nam treba godinu dana da dođemo do nekakvog državnog činovnika u Vladi Republike Hrvatske ili negdje, ili u DUDI-u, ili ne znam kako se to sve već ne zove, onda vidite da se je nešto poremetilo i da nešto nije u redu. Dakle, mi smo te 98. vrlo brzo došli i do ministra privatizacije i do predsjednika vlade, i s njima razgovarali, nadmudrivali se, napucavali se, uvjeravali se i činili sve stvari. Važnost, još jednom ću se vratiti na lokalnu politiku, važnost lokalne politike je bila u tome što ona ovaj puta nije bila samo promatrač. Tada ona nije bila samo promatrač. Tada gradsko vijeće na zahtjev stožera za obranu Petrokemije održava, ne znam, 3 ili 4 izvanredne sjednice dnevnog reda sa jednom jedinom točkom dnevnog reda, a to je privatizacija Petrokemije. Mi smo tada izvjestitelji na tim sjednicama gradskog vijeća. Tada gradsko vijeće donosi na svim tim sjednicama odluke u smislu da ne treba to tako privatizirati, pišu se otvorena pisma, dakle oni pišu
protiv svoje vlasti. Oni uzimaju aktivno učešće u radu stožera, dogovaramo se, predsjednik gradskog vijeća ulazi u sastav stožera, koji nikad nije formaliziran nekakvim dokumentom stožer, dolazi tjedno jedan put najmanje na sastanke stožer, a i kasnije kad ulazimo u fazu prosvjeda, zaista aktivno sudjeluju u svemu tome. Dakle, u tih 72 dana i noći, uz ogromnu potporu i uz ogromnu pomoć naših sindikalnih središnjica, kažem naših, jer radi se i o HUS-u, mi zapravo imamo otvorena sva vrata u ovoj državi, ona vrata iza kojih se donose odluke. Mi zapravo stvaramo jednu kritičnu masu i može se reći, možda već nakon 30 dana, mi polako vidimo kud stvar ide i postajemo sigurni da ćemo tu bitku dobiti, mada je hrpetina detalja koje bi ja sad trebao pričati, koji su dnevno slagali tu sliku da postane što je bolje. Ono što je još tada važno i što je možda, neću reći najpresudnije, ali svakako na vrhu važnosti, su mediji u Hrvatskoj. 98. godine mi imamo bezrezervnu potporu, ja ću reći svih medija, dakle Kutina od članaka, da je to Novi Gdanjski, tako dalje i tako dalje. Dakle, mi imamo bezrezervnu podršku svih medija, gotovo da se ne mogu sjetiti medija koji je išao istraživati nešto zašto bi bio neko protiv nas, nego su uglavnom afirmativno o svemu tome pisali, provodili su u Kutini dane i noći, sjedili na sastancima stožera. Dakle, jedna fenomenalna klima, jedna klima koja nije mogla ne polučiti dobre rezultate. Spomenuo sam medije zato što ću ispomenuti na kraju kako to danas otprilike izgleda, ali dakle, postoje nekakve legendarne priče iz tog doba kako su novinari, ponavljam, znali spavati u Kutini i biti u stožeru s nama do 3 ujutro i tako dalje, i pišući zaista afirmativno. Kad kažem da je stožer 72 dana i noći radio, onda vas molim da to shvatite, nama često to ne vjeruju ni naši sindikalni kolege. Tih 72 dana i noći smo mi doslovce fizički bili u tvrtki. Odlazilo se u 3 ujutro ili u 2:30 na kupanje, sat, dva odmora, da bi se vraćalo, ali ni ta 2 ili 3 sata, niti sindikalne prostorije nisu bile prazne. Mi nismo išli u štrajk iz prostog razloga, štrajk u Petrokemiji, zaključavanje proizvodnje u Petrokemiji znači propast Petrokemije. Mi nismo tvrtka koja danas ju ugasiš na dugme pa ju za 2 dana upališ na dugme. Radi se o tehnologiji koja je, govori mišljenje struke, u nekim svojim dijelovima na razini ili čak iznad tehnologija nuklearki. Pogon amonijaka je nešto što objektivno struka priznaje da je složenije nego što je to nuklearka. Dakle, zaustavljati takvu proizvodnju doveli bi u opasnost zapravo samu proizvodnju, doveli bi u opasnost to da bi možda mi nakon 30 dana štrajka fenomenalno sve potpisali, ali imali bi jedan mali problem, ne bi imali više gdje raditi. A nama je cilj osnovni bio da ostanu svi raditi i da tvrtka ne bude prodana. To nam je bio osnovni cilj. U to vrijeme uprava Petrokemije tada nije bila višečlana, bio je direktor, imao je nekakve svoje kolegije, je u početku to sve lagano pratila sa smješkom, onda nakon određenog vremena sa zabrinutošću, a onda pred kraj, eto, bili su tu, ali nisu u tome željeli sudjelovati, odnosno nisu vjerovali da mi tu bitku možemo dobiti, tako da smo mi vrlo brzo, bez problema ikakvog, se odijelili od toga. Uprava, direktore, tim, uvaj svoje, mi ćemo raditi svoje, struka je u Petrokemiji bilo dovoljno, proces je normalno funkcionirao i nije nam zapravo bilo važno što u tom trenutku misli direktor Petrokemije. Imali smo mi svakodnevno razno raznih informacija, pa smo mu i zapretili da ne dolazi u tvrtku i tako, ali to nije zapravo uticalo na glavno ono glavno što smo činili. Kako se je približavala situacija da smo mi najavljivali prosvjed i sve ostalo, reći ću vam da smo mi tih dana ili tih 72 dana u Petrokemiji održali, ne znam, lupiću napad, barem 50 skupova radnika, dakle gdje smo obilazili pogone, skupljali ljude, razgovarali s njima, da smo dnevno znali ići sa 2, 3, 4 priopćenja među radnike, isto tako i prema javnosti, dakle postoji nam cijeli pogon ljudi koji je to radio,
koji je zaista fizički teško i krvavo radio na svemu tome. Ja sam glumio glasnogovornika, meni je baš bilo super, jel da? A zaista je mnogo ljudi iza toga stajalo i radilo taj posao i jednostavno je bila stvorena takva klima da smo mi vidjeli da mi imamo ne samo tvrtku iza sebe, nego da imamo i grad iza sebe. U određenom trenutku, procijenivši takvu situaciju, tadašnji ministar privatizacije Milan Kovač, koji je strašno evoluirao od naših prvog sastanka, na prvom sastanku je vadio pištolj na stol i otprilike govorio, gle, ja sam se isto borio za Hrvatsku, jel da, i govorio rečenice tipa Petrokemija ide u kuponsku privatizaciju, za mene je jednako važna Petrokemija Kutina i veterinarska stanica bilo gdje. Mi moramo za naše branje, za naše stradalnike nakupiti toliko i toliko kupona. Od toga da su samo jednom pokušali pustiti u novine informaciju da se mi borimo protiv interesa stradalnika Domovinskog rata i kako će oni napraviti prosvjed tih stradalnika protiv nas, kad su vidjeli da tu nema odjeka, od toga su odustali. Dakle, Kovač jednostavno shvatio da priča baš ne ide dobro, a shvatio je to ne zato što se on toga sjetio, nego tek nekoliko godina kasnije, kad on više nije bio ministar privatizacije, kad više nije bio u Vladi Republike Hrvatske, na jednom neformalnom druženju nam je priznao da je on svoje mišljenje promijenio nakon što je na jednoj od sjednici VONS-a, a tada je VONS bio nešto, Vijeće obrane nacionalne sigurnosti kojim je predsjedao Tuđman, bio pozvan, mada nije bio član VONS-a, i kad mu jednostavno na toj sjednici rečeno nemoj se zajebavati šta je s tom Kutinom, tada je počeo razmišljati drugačije i tada smo mi već došli u poziciju da se je počelo razgovarati, ok, ne idemo u 100% privatizaciju, ok, država bi ostala većinski vlasnik, ali kako to složiti? Jel? To je bio nama signal da u tom trenutku se okrenemo prema struci koja takvu stvar može složiti, dakle prije svega prema pravnicima, prema najvećim autoritetima na tom polju u Republici Hrvatskoj. I u tom trenutku, dakle, stožer zaokreće svoje djelovanje iz onog bučnog van i tako, uključuje ljude od struke, pa je vrlo zanimljiv jedan sastanak u Zagrebu u prostorima Saveza samostalnih sindikata jedne nedjelje, popodne, kad smo mi tražili da tadašnje sve parlamentarne stranke daju svoje najbolje pravnike da probamo ići sa prijedlogom nacrta jednog sporazuma oko privatizacije Petrokemije. Vrlo je zanimljivo, HDZ tad nije poslao svog pravnika, ali su se SDP i svi ovi ostali naravno potrudili da dođu njihovi najjači autoriteti, pamtim Matu Arlovića recimo, pamtim one Zoreniće, ne znam više kako se zovu. Dakle, oni su nas tada strašno podržavali i davali nam svu pomoć koja je trebala u tom smislu i tada zapravo nastaju nekakvi, uvjetno rečeno, temelji takvog jednog sporazuma, mada da se mi ne lažemo i da se ne muljamo i to treba uvijek spomenuti, konačni prijedlog sporazuma, pa na kraju krajeva konačni tekst sporazuma koji je kao takav i potpisan kasnije, je zapravo u režiji Dušanke Marinković-Drača, tadašnje pravne savjetnice u sindikatu EKN-a, kasnije radila je u Savezu, sad radi negdje drugdje. Zadnji pokušaj tadašnje vlasti da nas odgovori, dakle i oni su već sad vidjeli, mi smo svi vidjeli da tu će se to tako riješiti, ali mi je ostala naravno smetnja prosvjed kojeg smo mi zakazali za 8. mjesec 98. godine, na dan kad su Rolling Stones je bili u Zagrebu. Zadnji pokušaj da se taj prosvjed ipak ne održi, da će im nanijeti političku štetu, je bio na način da je HDZ tada poslao Kutinu naveče, oko 8 sati, je došla jedna jaka ekipa tadašnjih HDZ-a u prostorije stožera. Vrlo lukavo su složili tu ekipu, uzeli su Ropuša koji je tad bio tajnik ili ne znam šta, i glasnogovornik stranke, gospođu Emiliju Rajić koja je bila pravnik i koja je kasnije bila i u Ustavnom sudu, ne znam da li još uvijek članica Ustavnog suda Republike Hrvatske. I gle zanimljivo, išli su na jednu jaku emociju i snažnu, tada još uvijek jako zdravog i jako sposobnog, su poslali generala Bobetka. Zašto generala Bobetka? Pa iz prostog razloga, general Bobetko je svima nama iz Petrokemije koji smo sudjelovali u ratu na određeni način cijelo to vrijeme bio nekakav zapovjednik. Da li kroz borno područje, da li kao načelnik glavnog stožera, uglavnom definitivno uvijek. I ja ću vrlo iskreno reći, general Janko Bobetko je
u vrijeme Domovinskog rata za nas zaista bio autoritet. Ja to kažem namjerno, ja sam bio 3 ili 4 godine pomoćnik zapovjednika 125. brigade iz Novske i znam kakav je autoritet Bobetko bio, ne samo za mene, nego i za sve vojnike, jer je imao jedan totalno korektan odnos prema vojnicima, nije se libio terena, nije se libio prespavat sa vojnicima u rovu i tako dalje. Dakle, ta ekipa dan prije zakazanog prosvjeda navečer dolazi u Kutinu sa jednim jedinim ciljem, da nas odgovori od održavanja prosvjeda. Kako smo mi u taj prosvjed uložili zaista strašno puno energije, nenormalno puno energije, možda su prosvjedi onda i bolje uspijevali nego danas jer smo imali manje ove tehnike. To je ovako moja mala observacija. Znate, danas samo mail, pa samo to, niko više s nikim ne priča, jel da? Mi smo onda, da bi dobili ljude na prosvjed, s njima razgovarali, družili se, obilazili, hodali. Danas to sve nešto, jel da? To je samo kažem, ne moram uopće biti u pravu. Ta tehnika definitivno pomaže, ali ponekad mi se čini da malo uskraćuje razgovor i priču. Taj pokušaj da nas se odgovori od prosvjeda je bio, završio je na način da smo mi tu delegaciju istjerali nakon sat i pol ili dva rasprave, razgovora i tako dalje. Završio je na način da sam ja rekao Bobetku da vas definitivno generale cijenimo, ali ovo nije to, marš van. Oni su bili doslovce istjerani iz Petrokemije. I drugi dan je održan veličanstven prosvjed na kojem je bilo negdje do 10.000 ljudi. Nemojte zaboraviti da Kutina u to vrijeme imala 15.000 stanovnika i nemojte zaboraviti da se radi o sredini 8. mjeseca. I nemojte zaboraviti da je bio koncert Rolling Stonesa. Dakle, sredina, full sezona godišnjih odmora, totalno najjača, a nemojte zaboraviti da Kutina, da samo bar jedno 500-600 radnika Petrokeme ima nigdje drugdje na Viru nekakvu kuću i tako dalje, jel da? I nemojte zaboraviti, nije nevažno da je bio koncert Rolling Stonesa, na tom prosvjedu je bilo 10.000 ljudi, sigurno 100%, nemojte zaboraviti da nekoliko dana prije toga su uzeli nekakvu dozvolu tadašnjoj televiziji Moslavina, koja je tek počela, današnja mreža zapravo je nekadašnja televizija Moslavina, ni oni nisu radili. Dakle, uspjelo se sa tim prosvjedom koji je bio fenomenalan, koji je bio fantastičan i sad bi ja mogao govoriti o pripremama za te prosvjede. Tada smo sa policijom surađivali kad su u pitanju bili prosvjedi. Tada policija nije bila neprijatelj. Zašto? Zato što je neko procijenio s njihove strane, bolje je da s njima razgovaramo pa da ne bude sranja, nego da se suprotstavljamo. Tako da su recimo policajci iz policijske postaje Kutina držali nastavu našim redarima kako održavati red i tako dalje i tako dalje. To su samo ovako nekakve male zgode ili nezgode. Iza toga dolazi do potpisivanja sporazuma na kojem mi živimo još uvijek, dakle gdje država ostaje 51% vlasnik i gdje tada mi nismo znali što to, ja ću to iskreno reći, što to točno znači, gdje tada zapravo mi ulazimo u nadzorni odbor Petrokemije, dakle predstavnik jednog sindikata, drugog sindikata i udruge branitelja dobijaju mjesto u nadzornom odboru Petrokemije. Tada nama to baš nije bilo nešto poznato, tada još nije bilo ni zakona po kojem predstavnik radnika u određenim tvrtkama s određenim brojem zaposlenika mora sjediti u nadzornom odboru i to se zapravo pokazalo kao najvažnija stvar. Mi smo sljedećih 10 godina kroz nadzorni odbor i kroz naš uticaj u nadzornom odboru izbjegli milion puta nekakve gluposti koje bi svaka od vlasti kad bi došla pokušavala činiti. Evo, malo sam ja to zbrda zdola, vratit ću se sad samo kratko na današnje nekakvo vrijeme. Pred radnicima, odnosno pred sindikatima i udruzi branitelja u Petrokemiji je i sada vrijeme kad ćemo se morati grčevito boriti da zadržimo ono što smo tijekom 98. dobili. Samo još mali povratak, stožer je aktiviran još jedno 4 ili 5 puta do ove godine i aktiviran je uglavnom zbog pitanja i problematike u opskrbi plina. Nemamo toliko vremena da vam danas kažem u kojoj to situaciji Petrokemija živi. Petrokemija koja plaća najskuplji plin u Europi, možda i na svijetu od proizvođača gnojiva, 30% skuplji od naše konkurencije, gdje nas se proglašava za socijalističkog mastodonta, gubitaša i tako dalje.
A reći ću vam recimo da smo u 2012. imali cijenu plina kao što ima naše okruženje, slavne Jare, Nors Hidrovi ili Agrolincovi, mi bi u 2012. imali jedno 300 miliona dobiti, a ne 180 miliona gubitka, ali preširoka je tema da se sad... Kako je jedna lipa vam poskupila? Kad poskupi plin u Petrokemiji za jednu lipu, onda je to 6,5 miliona kuna godišnje. Petrokemija i ova kuća u kojoj živimo, u kojoj danas živimo, troše pola plina potrošenog u Republici Hrvatskoj. I gle čuda, plaćamo najskuplji plin u Republici Hrvatskoj, i mi i HEP, i ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi, ali ovoga, sad bi mogli pričati o privatizaciji INE, ali naravno da nećemo. Ovih dana, ili odnosno ovo vrijeme, mi ponovo ulazimo u velike probleme, ali ovaj puta ulazimo u probleme zato što nova vlast u Republici Hrvatskoj ima očito nekakve druge ideje kad su u pitanju tvornice, kad je u pitanju proizvodnja, tako da mi već mjesecima vodimo jednu strašno tešku bitku, jer dolaskom Kukuriku koalicije na vlast dobivamo nove članove nadzornog odbora. Nikad u povijesti Petrokemijinog nadzornog odbora, od kad ja pričam priču od 98. godine, nisu u nadzorni odbor ulazili ovako politički ljudi kako ulaze sada. Nemojte zaboraviti da smo mi nadzorni odbor Petrokemije birali na natječaju, pa smo birali profesora Sudarskog geološkog fakulteta i financijaše koji nisu bili HDZ-ovci. Uvijek smo u nadzornom odboru Petrokemije imali barem jednog HDZ-ovca, odnosno jednog. I onda smo se bunili da je to puna. Danas u nadzornom odboru Petrokemije sjede političari koji nemaju veze, ne sa Petrokemijom, koji nemaju veze s ničim. Recimo, Sonja Ivoš, ko iz HEP-a ovdje? Nema nikog iz HEP-a, ima. Sad ste dobili Sonju Ivoš, zaposlili ste je u HEP-u, to je Čačićeva tajnica. Najprije je bila tajnica Čačić u Ministarstvu gospodarstva, kad je odletio on, sad se je Vrdoljak valjda doveo nekog drugog, pa su Sonju Ivoš poslali ovdje. Diplomirala je žena sociologiju, ili recimo našeg lokalnog kutinskog HNS-ovca koji je imao trgovinu sa cipelama i to mu je propalo i tako dalje. Dakle, takvi ljudi sad sjede u nadzornom odboru, ili predstavnika privatnog kapitala, odnosno jednog privatnika iz Kutine kojeg je SDP stavio, a koji najviše na svijetu mrzi Petrokemiju. I onda kad zbrojite njih trojicu i dvojicu ovih iz fondova mirovinskih, odosmo mi u kvragu ako se nešto ne učini. Ono što mi sad već znamo, Skupština DD-a je u petom mjesecu, da ćemo mi biti istirani iz nadzornog odbora, bez obzira na sporazum. Mi to sad znamo. Oni će nas izbaciti iz nadzornog odbora, pa mi nešto tamo tuži, pa arbitraža, pa sporazum, pa će to trajati 2-3 godine, ali do tad nas nema. Dakle, nevjerojatno je da smo sa apsolutno HDZ-ovom vlašću se izborili za neke stvari koje su bile izvrsne, da su nam pomagali tadašnji oporbeni političari od Arlovića i tako dalje, da danas kad socijaldemokrati vladaju, radnici moraju biti izbrisani iz nadzornog odbora Petrokemije i Petrokemija po njima treba ići u privatizaciju i ovaj puta tu očito nema puno spora. Mi to naravno nećemo samo tako pustiti, ali je puno teže, vjerovali vi ili ne, danas takvu nekakvu borbu odraditi u odnosu na 98. 98. kad me redovito tamo nekakav Suzupovac ispitivao, pratio i tako dalje, to je bila zajebancija u odnosu na ovo što se radi danas. Današnja vlada, kroz politiku, kroz nadzorne odbore, kroz dio medija, čini sve da sindikalci budu opanjkavani, oblačeni, nismo mi savršeni, da se razumijemo. Ali dakle, rade vrlo, vrlo organizirano, rade vrlo smišljeno i nas danas nadzorni odbor Petrokemije, ovaj dio koji sam vam spomenuo, drži za smetnju, drži nas da smo polupismeni, da smo neobrazovani, da smo pomalo i glupi i zapravo bez veze u tom nadzornom odboru sjedimo, jer njihove velike ideje zapravo sprečavamo da se provedu. Isto tako su nam naturili upravu prije mjesec i po dana. Mi prvi puta u povijesti Petrokemije imamo upravu koja nema veze s Kutinom i s Petrokemijom. Ne mislim ja da to moraju biti ljudi iz Kutine, ali slušajte, to je procesna industrija. Tu se znanje stiče godinama. Mi smo dobili sad dva dečkića, jedan je radio u firmi e-prodaj, e-kupi, tako nešto, drugi nemamo pojma, glavno to su dečki koji rade godinu i pol u nekoj firmi, onda odlaze u drugu firmu.
i u ovom trenutku nas drži to što predsjednik uprave, kojeg smo mi za vreme HDZ-a doveli, a koji nikad nije bio u HDZ-u, koji inače bio cijeli život komunista, brat bratu, je tako Tomac? Jagušt je bio mladi komunista, vrhunski stručnjak kad je u pitanju proizvodnja i prodaja gnojiva. I to je zanimljivo, da mi u vrijeme HDZ-a dovodimo direktora kojeg mi želimo. Evo ga mi sad nema. Ostavili su ga samo do tad dok ne pripreme nekog, jer neslužbeno mjesto predsjednika uprave pripada HNS-u. Dakle, mjesto predsjednika uprave pripada HNS-u. E čim nađu nekog ko nešto malo o tome zna, a da je njihov, stavit će ga odmah. A ovi novi članovi uprave već hodaju po tvornici i nagovaraju naše mlade vrhunske inženjere, tipa ako se učlaniš u HNS, napredovat ćeš. To se u Petrokemiji nije događalo. Sad se Boga mi događa. Dakle, čeka nas nekakva drugačija borba, drugačiji oblik otpora, puno teže nego što je bilo, vjerujte mi, puno, puno teže. I na kraju krajeva, ja ću zapravo završiti sa tim da postoji nekoliko problema zbog kojih je nama danas ovako u Petrokemiji, ja vjerujem i svagdje. To je najprije, naravno, zbog Vlade Republike Hrvatske, to je na drugom mjestu zbog oporbe koja ne postoji, to je zbog načina rada sindikalnih središnjica i sindikalnog nejedinstva i na kraju krajeva zbog medija koji funkcioniraju tako kako funkcioniraju. Dakle, to su četiri problema. Mi naravno ne možemo promijeniti vladu, bar ne možemo onako kako bi htjeli. Teško da možemo promijeniti medije. Na oporbu baš i ne možemo nešto uticati, ali zato mislim da na sindikalni rad i na kraju krajeva mi u Petrokemiji pokušavamo, pa ponekad se to ne sviđa i našoj središnjici, tu je naš predsjednik, ne središnjice nego EKN-a, ali on to razumije, pokušavamo te sindikate staviti na hrpu koliko god je to moguće. Ja, i s tim završavam, imam fenomenalan recept kako se može riješiti problem u Hrvatskoj. Sve sindikalne središnjice na hrpu, alo, nema te vlasti koja može nešto napraviti loše. Odnosno, odletit će. Svaki put kad krene raditi nešto loše. Ja znam da je to utopija, ja znam da je to nemoguće, ali to je i moja poruka sindikalnim središnjicama. Neću sad o braniteljskoj sceni, o civilnoj sceni, ja govorim onome kome ja pripadam. Kada bi ovih pet sjelo na hrpu i dogovorili se oko pet stvari s kojima se slažu, ja vam kažem, svaka vlast bi jako razmišljala. Ja da sam na Milanovićevom mjestu, ja bi vas sve skupa gazio još više. Jer ozbiljnog otpora nema nigdje. Evo, hvala. Kići sam ostavio puno manje vremena, ali on je pametniji od mene. On je manje priča, pa će on to vjerojatno nešto još nešto što sam ne znam reći. A nije puno ostalo. Ostavit ćemo vremena ako neko ima nekih pitanja ili nečega. Možda samo da se vratim na ovu usporedbu. Jako je zanimljivo gledati to šta je bilo prije 15 godina, šta je danas. Klaus je rekao i o jednom i o drugom. Osim one notorne činjenice da smo mi 15 godina stariji i 15 godina umorniji, nego što smo bili, jel? Isto je tako notorna činjenica da je današnja vlast 15 godina bezobraznija i pokvarenija nego što je bila ona. Šta god ko o tome mislio, ja inače ne podržavam, niti sam član neke stranke, niti podržavam bilo kakvu stranku. Ja svaku stranku zovem udruženi zločinački poduhvat. Sve do jedne. I ja znam da nisu oni svi isti i sve to stoji, cijela ta priča, ali jednostavno to je moje nekako osobno mišljenje. Ono što smo mi radili ovih 15 godina je to da smo pokušavali i za sad i uspjevali, jel, sačuvati radna mjesta, zadržati nekakva radnička prava, zaštitu na radu, sve ono što je sindikat mogao raditi u jednoj tvornici takvog tipa kako je Petrokemija u Kutini. Klaus je govorio i koliko grad o toj tvornici ovisi. Naš rad se u principu uvijek, kad smo aktivirali stožer, uvijek je to bilo zbog vrlo određenog razloga i sa vrlo određenim ciljem. I kad smo taj cilj dostigli, mi smo stožer zaustavili. I opet nastavili raditi svoj sindikalni posao u Petrokemiji. Ono što jeste i naš problem, ali i problem svih drugih sindikalaca, to je ovo što je Klaus govorio, razjedinjenost tih sindikalnih središnjica, jel, koje bi se morale konačno negdje sastati, nešto riješiti. Mi smo pokušali, skupili smo ih i razgovarali su i sve, ali opet od toga ništa nije bilo. Problem nas je to što smo mi u Kutini, to je lokalna, to je provincija.
nešto promijeniti na sindikalnoj sceni se ne može u Kutini. Može se pokazati primjerom i mi to pokazujemo iz godine u godinu, da mogu dva sindikata i udruga branitelja, dakle dva suprotstavljena sindikata na kraju krajeva. U jednoj firmi, kad dođu, kad kažu ovo nam je zajednički interes, idemo se zajedno za to izboriti. To se može. I to smo pokazali nebrojeno puta u ovih 15 godina. Mi smo čak jedne godine imali izbore za radnička vijeća gdje smo išli sa zajedničkom listom EKN-a i HUS-a. Jedna lista je bila zajednička gdje su bili članovi jednog i drugog sindikata. Dakle, i to se može. Može se čak i tako uspostaviti nekakva suradnja. Mi imamo svoje nekakve ideje o sindikalnom radu, HUS ima svoje ideje o sindikalnom radu. Ali osnovna nekakva načela, osnovni interesi radnika su nam isti. Isti. Zbog čega sindikalne središnjice inzistiraju na vlastitim razlikama? Ja ne znam. Ali sasvim sigurno imaju i zajedničkih nekakvih poveznica, a? Njih pet tamo, tih pet središnjica. Na stranu sad osobnosti, ega, ovo ono, jel? Ali sasvim sigurno mora postojati dvije, tri, pet stvari oko kojih se oni slažu. Zašto ne inzistiraju na tih pet stvari oko kojih se slažu? Nego uvijek se ide sa nekakvim sukobima, ovim onim. To politika koristi. Medijima je to zanimljivo. Mediji su sredstvo inače za provedbu takve politike. Njima je to zgodno, ljudi se na to kače, krajnji rezultat je da se sindikati gube ugled i utjecaj u društvu. Gube članstvo na kraju krajeva. Iz dana u dan. To je krajnji rezultat. Ja se pitam kome će tih pet velikih sindikalnih čelnika biti na čelu za nekih 5 ili 10 godina. Kad ne bude članova uopće. Evo, ja ću ovdje završiti, pa ako ima neko nekih pitanja... Hvala, da. Molim vas da se za pitanje najavite i da budu koncizna pitanja, znači što manje nekih izvan teme ovoga komentara. Dakle, izvolite. Pitanja? Izvolite. Ima li kakva ideja bilo to, ne samo vi, vezano za ujedinjenje sindikalnih središnjica? Da li ima neke ljudi, neke neko kaže, da to je tema, prije svih tema. Ne mora biti ujedinjenje fizičko, nego za drugo. Dakle, da li nekakva peticija sindikata, ne znam, pismo nas tu nekolicine, ok, ne. Možda ćemo takav zaključak donijeti, ali ne vjerujem da je to dobro. Nešto, bilo šta, evo, ako neko ima ideju, vezano za to. Ja nemam ideju, fizičko spajanje je tako. Nikada podružnica HUS-a i podružnica EKN-a nije izvršila nikakvo ujedinjavanje pravno formalno. Nije ono čak ni potrebno. Jer znate, proces spajanja lijevo desno, to o tome Tomas može pričati, to sam da na to dugo traje, to je sve tak, ta se tamo. Zajedničko djelovanje. Ja ne mogu vjerovati. A što se tiče ideja, mi dalje nudimo u Kutini prostor, dobru klet i dobre tamburaše i još jedanput sve sindikate na hrpu. To je naša ideja. Ali je nevjerojatno da se tu vrlo često, odnosno da se ne uspjeva napraviti prava stvar. Mene je samo strah da ćemo mi još jako, jako, jako nadrapat zato što 5 ili 10 ljudi, onih koji vode priču, ne uspijevaju se naći na tim nekakvim osnovnim stvarima. Gledajte, od mnogih od vas, mi ovdje jako dobro poznamo i Severa, i Matijaševića, i Ribića, i Novosela, i koje peti, ono, Jakuš. Jako dobro poznamo. I pokušavamo. Ja ne mislim da je taj proces gotov. Nas ne muči spajanje, ujedinjavanje, znate, to je onda problem, ima tu ljudi, za to ima vremena, ima tu ljudi koji su zaposleni u jednom sindikatu, u drugom sindikatu, pa onda često bi neko mogao ostati, dakle nije to, ali taj zajednički nastup. Mi tvrdimo i pokazali smo to. Mi smo, kada je vlada htjela skidati one troškove puta i sve ono što je napravila javnom sektoru, to je htjela i u državnim tvrtkama. Inicijativom EKN-a iz Petrokemije, koja je onda došla do centrale EKN-a, a onda se uspjele okupi središnjice, mi smo taj problem riješili, Tomas, koliko, jedno 14 dana, da je vlada odustala. Gledajte, kad se ovih pet negdje stavi imena i prezimena, sad su to njih pet, nije pet, tih pet obnašatelja, tih pet funkcija, to ima svoju težinu. To sigurno ima. Prerijetko ili gotovo nikad, njih pet ne idu skupa.
I mene ne vole baš u sindikatima i ja ću još jednom odgovoriti. Za pola stanja u ovoj državi su krivi vlade, poslodavci, tajkuni, ne znam ko, za drugu polovicu smo krivi mi. Puno manje su krivi sindikati. Za pola smo krivi mi, to je moja procjena. Možda ovo nekog naljuti, pa kaže ajmo nešto probati. Pazite, ma šta puno manje sindikati, ja sam se naradio u firmama gdje sindikat odradi sve za ljude, onda se dvojica čelnika posvađa, ode sve u pičku materinu. Mislim, nećemo dalje raspravljati tu temu. Dakle, meni je pola-pola, ali ja se slažem. Ja se slažem i da nema sindikata i ovakvi kakvi jesu, bilo bi još to. Možda jedna središnica, natjerat svoju nekog, da krene do generalnog štrajka. Pa nek se ovi drugi onda, ako su face, neka kažu nećemo. Zašto bi dogovarali pet nekog? Neko povede, pa nek se četiri pridruže, ako nisu nule, jel? Jedan nek povede, pa treba natjerati jednu središnicu, netko, da povede generalni štrajk i u neku takvu akciju koja blokira vlast. Ne može. Tu smo imali problem, mogli smo vidjeti lani kako je izgledala ta priča sa javnim službama. Tamo ste imali većinu čak sindikata koji su poveli nešto, jel? Ali onda politika uvijek ima nekog svog sindikalca, kao što je ova Crvena Vešekica. A Vešekica... Ne, pa o tome se radi. Ne može se... Stvari se ne mogu povesti odozdolo. Neko mora gore se sastati i reći, mi ćemo se sad ići boriti za to i to. Za nekako načelno pitanje koje će svako u onoj najzadnjoj provinciji, kao što je Kutina, razumijeti. Bez velikih riječi, bez puno teoretiziranje. Dakle, mi se borimo za to i to. Njih pet, ako se oni dogovore, će se za to boriti. Onda će svi ovi dole, koji, ako razumiju to načelo, a razumijet će ga, onda će to podržati. I onda se nešto može napraviti. Onda možda čak ni ne treba generalni štrajk. Ovaj zaključak, vlada je na kraju donala zaključak o povlačenju zaključka. Tak se zove, ne možeš vjerovati. Ozbiljno, tak se zove dokument. Dakle, zaključak o povlačenju zaključka, nakon što je ovih pet se potpisalo i reklo da to moraju povući, inače oni više s njima neće razgovarati u ničem. I ovi su to povukli. A to se dogodilo tako što smo mi digli graju iz Kutine, jel? Pa je Tomac uspio preko u Savezu organizirati sastanak gdje su se skupili njih pet, gdje smo im rekli, ljudi, ovo je napad na vas. Hvala. Na završetak izlaganja gospodina Klausa. Ako budete vjerovali da ćete uspjeti kao što ste vjerovali prije 15 godina i ako ne budete kompromisna rješenja pronalazili nego bili sigurni u pobjedu i pobjedit ćete. Bez obzira što je ova vlast ne 10 puta nego 100 puta gora od one prijašnje i što je sada kapitalistička eksploatacija uzela više maha nego prije. Ja sam siguran da je pobjeda u vašim rukama i samo trebate ustrajati još neko vrijeme. Apsolutno se slažem, ali ću vam reći, imamo sad jedan problem. Ovi Tuđmanovi su bili glupi, ovi su pametniji. Da. Vi se sjetite samo prosvjeda, vi se samo sjetite prosvjeda mljekara. Nađi dobre novine, iščačka je dvije prljavštine. Pa nema veze baš, jesu 100% točne ili 70 ili 50. Kada u Jutarnjem listu, taj jedan pokušaj je već bio, za 5 ili 15 dana napiše tamo da je Klaus neki putni nalog krivo napisao ili ovo ili ono. Da, Klaus, ne znam, ima curu, a ima ženu i djecu. Bojim se da smo postali kao ljudi toliko zločesti i toliko pokvareni. Imat ćemo problema. Ovi rade fenomenalno. Fenomenalno. Pogledajte pokušaj udara na predsjednika uprave Petrokemije. Josip Jaguš. Čitali ste vjerojatno njegovih pet stanova. Zar je netko se potrudio vidjeti da taj čovjek 38 godina je ne top menadžer, nego je radio na takvim mjestima i takvim poslovima. Pa naš svaki malo radnik Petrokemije koji je bolje štedljiviji, koji ima 30 godina staža, ima jedan stan i ima bar još neku vikendicu. Sa radničkom plaćom. A ovaj M je škrt. M ne pije, M ne puši, M ne ide na ručkove ili na večere, čak i na račun firme. A M nikad u životu ni auto si nije kupio. I žena mu radila cijeli vijek i radio je godinama u Londonu.
Radio je kod Todorića 10 godina, ne za 5.000 kuna ili 10 i tako dalje. I onda pogledajte kako mediji funkcioniraju. Zašto su napali Jagušta? Zato što smo mi javno, jasno i glasno rekli da ne damo predsjednika uprave Petrokemije, a ne damo ga zato što je prvi u ovoj državi kad je u pitanju proizvodnja i prodaja gnojiva, i ne samo u ovoj državi, nego ga evropska konkurencija kao takvog doživljava. Zato ga ne damo. Ma ako sindikalci, mi bi ga otjerali, s njim niš ne možete. Ali je zato vrhunski stručnjak. I onda jedan napad na Jagušta, drugi napad na Klausa, treći, a znate kako ljudi danas. Ne, ja ne čitam. Ima jedna zanimljiva priča sa tim njegovim stanovima. A ovo poslušaj sad. Mi smo 30.11. prošle godine saznali da je taj članak napisan. I nije objavljen do datuma kad je stožer imao tiskovnu konferenciju. I taj dan je objavljen. Tako vam to funkcionira. Da, znamo šta su mediji. Dakle, ne borimo se više samo sa principima, ja? Gospodin, imali se pitanje? Bilo bi dobro, gospodin Klaus je to i rekao, kritičko se osvrnuo i rad sindikata koji jesu jako veliku krivicu za ovo imaju, i to je činjenica. Činjenica da predsjednici sindikalnih i svih podružnica ne postoje od sebe. Prvenstveno bi sebe, uz dužno poštovanje, da ne bi uvrijedio baš njih, to je po meni, koliko je poznato, ja sam isto iz petrokemijske industrije, tako da koja danas ima teške probleme i koje sindikalne podružnice, upravo njegov, ta EKR-a, rekao bi da je najlošije zastupa radnika. Ali, zapisla se druga, i oni su imali, ne umanjujući vaše zasluge da plače, jednu, to olako treba podraz, bila jednostavno dobru stvar, upravo što je to Kutina, što je, nemojte se ljudi, kraj provincijski Bagradić, Mali i cijela regija, Moslavačka, jedan dobar dio tamo Sisačke, ovisi o toj industriji, svi se okupili na tih 10.000 ljudi i mi smo išli iz Zagreba tamo da podržavaju to, i to sve što ima, to sve skupa ne stoji. Međutim, činjenica je da ovaj sindikat još uvijek većina sindikata još uvijek vode sindikati kada su, sad će vam biti, vjerojatno se niko, puno ljudi služeno, ja ću vam reći, demokratičnije se je biralo sindikalne čelnike prije 90. godine nego sada. To su svi ljudi koji su ostali, okupili su oko sebe, jedan krug ljudi i pro forme se bira i ostaju tako dalje, tako dalje, i to sve. Prema tome, mi moramo krenuti prije od sebe i svoga dvorišta i počistiti u svome dvorištu i dozvoliti ljudima, mlađima i progresivnima koji hoće nešto raditi, to nešto odrade i koji nisu uvaljeni u sve te moguće. Meni se jedina stvar, ne velim ja mislim pravo, treba stati za dobrog predsjednika uprave i zastupati ga, ali ne znam da li je to sindikalno, ali kažem, sindikalice do tad neće objediniti. Sindikali, svi sindikalne podružnice i četiri sindikata imaju samo jedan interes, bi trebao im biti interes. Jer sindikat postoji ovdje isključivo zbog radnika i to je radničko tijelo. I znači, ne može nikako predsjednik samostalnih sindikata, predsjednik nezavisnih sindikata ili šta ja znam koga drugog sindikata imati drugi interes i zastupati radnika. E kako tu može biti drugačiji način nego samo jedan? Ako je radnik u nevolji. A oni se uglavnom razilaze. Do toliko oprosta, kažem, nisam ne, sve malo... Ja ću zapravo završiti ovo današnje. Ja ću završiti. Kad sam kritizirao sindikate, radim to s ciljem da motiviram. Ali reći ću vam jednu stvar. Zamislite kako bi u ovoj državi bilo da nema sindikata. I takvih kakvi jesu. I takvi kakvi jesu. Bilo bi još puno gore. Mi sad nabrojit ćemo 50 stvari loših koje su sindikati učinili. Ali ja vam imam 150 stvari koje su za koje ne znamo, nisu bili po novinama, nisu po medijima, nemaj, gdje ljudi krvavo sindikalno rade. Dakle, moja kritika prema sindikatima je u smislu glave na hrpu, ne solenje pameti, ali zamislite kako bi bilo da nema sindikata. S tim, složit ću se ja s vama. Ima gdje bolje da ih i nije bilo. Ali, Bože moj, o tome treba neko drugi uvod. Još jedno pitanje, izvolite. Samo kratko. Koliko vam se bilo teško, znači imate dva sindikata u firmi, koliko vam se bilo teško, znači, naći i dogovoriti temeljne ciljeve kad ste štrajkali, bilo šta kad ste radili? Uopće nije bilo teško. Uopće nije bilo teško. E sad, mogao bi to neko proučavati, može to neko zvati fenomenom. Nije nam uopće bilo teško. Ja inače volim reći da u Petrokemiji mene bolje slušaju Husovci nego ovi moji. Šalu na stranu. Uopće nije bilo teško. Mi nikakvog problema nismo imali. Valjda zato što smo imali vrlo jasne motive
i vrlo jasne ciljeve i vrlo jasne zahtjeve. Vjerovali vi ili ne, mi smo u stanju sa kolegama iz HUS-a kad počne funkcionirati zajednički rad. Mi smo sjedili danima, noćima. Ali reću vam još nešto, nekad su ta sjedanja završavala i druženjima i u birtiji, mi smo svi zaboravili šta je sindikat. Dakle, mi imamo odnos i kao ljudi međusobno i uvažavamo se, ali imamo, mi nemamo problem. Jer mi kad stožer počne funkcionirati, mi nemamo nekakve naučno-fantastične ideje, mi ne mislimo promijeniti svijet. To je ono što je pričao Kičo. Mi imamo konkretan problem koji se zove Petrokemija. I taj, i taj. I nismo nikakvih problema. Naravno da je to zasluga. Razgovaramo mi, sad dva, sjednemo, pričamo. Nemam pojma, dakle nije sad ono, tako. Ali uvijek se vraćamo tom cilju. Odredimo, mi to inače volimo reći, odredimo metu, odredimo ciljeve. Gotovo. I onda je samo stvar tehnike. Ja bi da idemo malo ovako, oni bi da idu malo onako, Kičo bi onako, ali smo se izvježbali u ovih 15 godina da ničija nije zadnja. I da ničija nije jedina ispravna. Tako da nemamo, mi zaista nemamo problema, tim sastancima je svjedočio, evo možda Tomas može reći rečenicu dvije teme, gdje on je predsjednik, dakle, sindikata EKN-a Hrvatske, gdje je dolazio, reći ću vam još nešto, na te sastanke vrlo često je dolazio i predsjednik HUS-a, da li to bio Mučnjak, da li to bio Matijašević, lijevo, desno. Ali oni dolaze u Kutinu na naš poziv, mi znamo što od njih hoćemo i mi sad ne očekujemo da oni nama pričaju bajke o problemima na razini države, Europske unije, regije, ne znam čega. Dakle, mi imamo taj problem. Mi se ozbiljno nismo posvađali u ovih 15 godina, nikad. Ali smo se ozbiljno napili puno puta, zajedno. Ali se naravno. Neki, i onda, znate, neki to zovu team building. Neki to zovu team building. I onda gledajte, puno puta imam ja par mojih koji bi to nešto drugačije, ali onda ćemo se mi najprije dogovoriti. Ima i oni svojih takvih koji bi... Kičo je spomenuo još jednu stvar. Ja nisam član nikad bio ni jedne političke stranke u životu. Mi naših povjerenika imamo koji jesu članovi nekih stranaka i oni imaju. Ali čim osjetimo da to nešto u tom smislu, ma pedal. Naši članovi, mi smo imali predsjednika radničkog vijeća koji je bio član gradskog vijeća grada Kutine sa HDZ-ove liste. Mi smo njemu lijepo objasnili 98. da on mora dati ostavku. On tamo nema. On je dao ostavku. Otišao. I ne samo, sad ćete se još više začuditi. Nije problem u funkcioniranju ovoga. Nemojte zaboraviti činjenicu da je gradsko vijeće grada Kutine fizički 10 sati s nama bilo na nadvožnjaku. I HDZ-ovci, i HSLS-ovci, i SDP-ovci, i HKD-i, ne znam kak se sve ne zovu. Fizički, na čelu sa gradonačelnicom. Fizički, ne ono faks potpore, nego fizički. Zašto? Stranke su shvatile u Kutini da mi nismo došli, najlakše je bilo da smo mi ušli i rekli tad je HDZ bio na vlasti, vi HDZ-ovci, gledajte se, vi ste sve sjebali. Ne, mi smo došli tražiti da nam pomognu u rješenju našeg problema. Mi nismo njih došli napast. Iz naše rasprave se je vidjelo ko je kriv za to stanje. Ali dakle, mi nismo još do sada, i ovo je važno što govorim, mi se još do sada u političku scenu u našem gradu nismo upleli ni sekunde. A reći ću vam, imamo izbornu bazu koja donosi izbore u Kutini. 2300 radnika, po 3 člana obitelji. U Kutini se inače postaje gradonačelnik sa nijekad 2700-800 glasova. 3. Mi nikada nismo. I stranke su, kakve god bile, vidjeli da smo mi fair i korektni. I ovo kad sam ja sad pričao dobre stvari o HDZ-u iz 98. pa ne branim ja njih. Samo sam usporedio s onim što je danas. I ako treba, mi ćemo s crnim vragom komunicirati i razgovarati ako to ide u problemu u pravcu rješavanja našeg problema. Dakle, mi nemamo problema sa kolegama iz HUS-a. Oni svoje jastrebove, ja svoje, malo se smiriš jer je to normalno, gledajte, kad provodiš puno vremena i tako dalje, uvijek tu neko vidi. Ali taj strateški i važan cilj je uvijek bio jedini važan. Ovo drugo, čim bi neko krenuo rješavati nekakve svoje sitne, to jednostavno smo anulirali. Mi nemamo problem, ovisi to naravno i o ljudima. Dečki koji tamo vode HUS-e i tako su korektni dečki. I mi nikad nismo imali, ja se ne sjećam ozbiljnijeg problema, ni sa braniteljima.
I nismo se mi nametnuli braniteljima da oni trebaju slušati nas, niti obrnuto. Zna se da kad je stožer u pitanju, aktivnosti zapravo, većinu aktivnosti nosi podružnica EKN-a. Zašto? Zato što smo najveći. Zato što smo i logistički najsposobniji. Imamo i najviše novaca. Tu nam strada centrala, jel da? I mi jesmo ti koji pokrećemo. Ali to pokretanje nije u stilu, ljudi, napravit ćemo to, to, to. Mi mislimo da bi trebalo, pa ajmo sjest, pa ajmo se dogovoriti. To je to, vrlo jednostavno. Hvala, i zadnje pitanje, izvolite. Ja bih imao predlog. 27% dana državno, tako. Krenite preventivno, da. Recite, mi smo radnici zauzeli firmu, priznajemo samo Jagušta i marš vi iz druge uprave. Pa, jesu vam inputi sad pozitivni i negativni što se tiče struje, energije, kakvi su za nas smiješni. Ovo godinu će... Kao da ste vi vlasnici koji štite oni 51%. A mi se tako postavljamo do sada. To je mlade iz uprave van. Sutra odmah. Aha, kako? Fizički. Da uzmite prvi. Super, aj dođi. Dođi i pokaži nam to. Da uzmite prvi. Mi smo inače zarobljavali, mi smo inače zarobljavali nadzorni odbor i svašta radili. Gdje, šta, čega je bilo, u kojoj firmi? U Diokiju. U Diokiju. Pa dobro, evo ga, ja sad, ali ovo je ružno da ja kažem. Mi smo našim načinom tu gdje jesmo. Ja ću samo morat podsjetiti svekoliku javnost da sporazum o načinu privatizacije Petrokemije potpisan 98. godine se odnosio i na Dioki. U točki 5. To je program bio isto. Gotovo. Toga nismo uspjeli mi realizirati zajedno s vama. I to je problem. I to je bio najjači sindikat. Ne pričam ja samo govorim o sporazumu. Da, znam. To je tako. Evo vidite zašto, ovako bi ja imao problem s HUS-om. Kad bi mi HUS ovako funkcionirali. Kad vi meni počnete nabrajati, tamo bi je kem, tu ulazimo u problem. Krivo. Da, pače, ja se samo s vašim izlaganjem potpisujem. 100%, tako da ne bi bilo da sam ja na kontrastranu. Ja sam samo rekao problematiku. Šta je problematika sindikata? I to moramo biti popisni, mi svjesni te problematike. Ja ću ponoviti još jedini način da se radi zajedno. Je da se nađe ono što jednako misli. Dakle, postoje stvari koje su zajedničke svim sindikatima i svim sindikacima. Provedba će uvijek ovisiti o onima ljudima na terenu koji su stvarno tamo koji to moraju. I pretjerali smo. Dobro, hvala. Dakle, kao što sam najavio izmjene sljedeće, gospodin Žegović iz 8.